Pušte za startu, gledamo zanimljivu utrku, ovo će također biti punom snagom, će se trčati s obzirom da su bodovi u igri. Ružić 3, Vuković 5, između Orešković. To pratite staza 3, 4, 5, vidite Videka je tamo staza 6. Malkovčević odlično kreće, dostiže tamo Neralića. A sada Orešković napada, čini se Vukovića, Vuković još uvijek dobro ide i sada Ružić ovdje, posljednji 100 metara, Ružić, Orešković, Vuković, gledamo proboj, najbolji trkačeva 4 metara, Orešković, čini se ima najviše snage i da vidimo, može Orešković do svog novog osobnog rekorda, 47.31, može Orešković